Kao i svake godine, Hrvatski autoklub pridružio se obilježavanju tog dana i podršci žrtvama cestovnog prometa i njihovim obiteljima. Obilježavanje Svjetskog dana sjećanja na žrtve cestovnog prometa prilika je da se glas podrške sigurnijim prometnicama čuje diljem svijeta. Svake godine više od 1.400.000 života izgubljeno je na svjetskim prometnicama, a oko 50 milijuna ljudi zadobije ozljede. Najviše stradavaju pješaci, biciklisti i motociklisti, a cestovne prometne nesreće glavni su uzročnik smrti osoba u dobi od 5 do 29 godina u mnogim zemljama. Hrvatski autoklub, FIA i njene članice uvijek se zalažu za cestovnu sigurnost, te redovno u partnerstvu s drugim dionicima u području mobilnosti mobiliziraju javnost na rješavanje problema. Opći ciljevi Svjetskog dana sjećanja na žrtve cestovnog prometa su prisjetiti se svih smrtno stradalih i teško ozlijeđenih na cestama, prepoznati presudnu ulogu hitnih službi, zagovarati bolju potporu žrtvama cestovnog prometa i obiteljima žrtava, promicati akcije zasnovane na dokazima kako bi se spriječili i na kraju zaustavili daljnji smrtni slučajevi i ozljede u cestovnom prometu. Sigurnost cestovnog prometa, a samim time i sigurnost svih sudionika u prometu, jedna je od temeljnih zadaća Hrvatskog autokluba. U skladu s tim, Hrvatski autoklub organizira, provodi i podržava akcije kojima se potiče rješavanje problema sigurnosti u prometu. Komunikacijska kampanja Svjetskog dana sjećanja na žrtve cestovnog prometa za 2024. godinu priča priče o tom danu, kada je prometna nesreća zaustavila ili zauvijek promijenila tijek života žrtve. Svaka žrtva ima svoju priču o tom danu, koju u sebi nose njihovi rođaci, prijatelji i poznanici. Emotivni naboj tog dana toliko je jak da nam trajno ostaje u sjećanju. Stoga se na Svjetski dan sjećanja na žrtve prometnih nesreća 2024. sjećamo priča o onom danu. Tog dana ga je vozila na putu kući iz škole. Petra, 14 godina. Tog dana sjeo je u nju na putu kući iz dječjeg vrtića. Luka, 2 godine. Taj dan je zadnji put u njima hodao. Đuro, 40 godina. Tog dana posljednji put ju je sama obukla. Lucija, paralizirana u 34. godini.